na relaciji Pantovčan-Banski Dvor? Dakle, ne bi bilo korektno prepričavati detalje razgovora koji sam imao ovdje tijekom programa sa predsjednikom. Dakako da smo razgovarali o važnim stvarima. Kada će biti sjednica? Ja vjerujem da će vrlo brzo predsjednik vlade i predsjednik države usuglasiti i termin održavanja vijeća i sadržaj odnosno točke dnevnog reda. Što se tiče koordinacije za sustav domovinske sigurnosti kao i savjeta za koordinaciju sigurnosno-obavještajnih službi, mi kontinuirano radimo. Pratili ste da smo održali već dvije koordinacije sastavnica sustava domovinske sigurnosti, da smo prošli tjedan imali savjet za koordinaciju sigurnosno-obavještajnih službi. Do kraja ovog tjedna imat ćemo još jedan savjet. Dakle, to su sve one predradnje gdje se analiziraju svi aspekti svih rizika i pronalaze odgovarajuća rješenja. Moram naglasiti da je izrazito važno ovo što provodimo sa svim sastavnicama sustava domovinske sigurnosti kroz temeljitu analizu, a iz koje u konačnici proizlaze i preporuke, odnosno mjere. Isto tako i na savjetu za koordinaciju sigurnosno-obavještajnih službi, gdje analiziramo također sve sigurnosne i rizike i sve aspekte koji mogu utjecati na sigurnost građana i da u skladu sa svim tim analizama predlažemo, odnosno koncipiramo i smjernice i preporuke i mjere u cilju očuvanja sigurnosti u Republici Hrvatskoj. I to je ono na što smo usmjereni ozbiljnim i odgovornim radom, angažiranjem svih relevantnih sastavnica našeg sigurnosno-obavještajnog sustava. I kad bude, kad se dogovori koordinacija, odnosno kad se dogovori održavanje vijeća za nacionalnu sigurnost, mi koji činimo dio tog sustava imat ćemo zasigurno dosta elemenata kao prijedlog mjera, kao preporuke za donošenje odgovarajućeg.